Hvala Isusi Marija, dragi prijatelji, prije 2000 godina jedna skupina ljudi je počela iznositi strašne optužbe, teške optužbe, riječi, klevete, ogovaranje na račun gospodina našega Isusa Krista. Vrlo brzo su počeli zatim tražiti načina kako bi ga uklonili, kako bi ga ubili. I kada su uspjeli u tome, kada je Pilat izrekao osudu, oni na tome nisu stali, nego su, dok je gospodin Isus Krist bio na križu, bio raspet u gorkim mukama, oni su mu se rugali, izrugivali. Međutim, od gospodina Isusa Krista nije došla ni jedna osuda. Od njega, pa ni na križu, nije došla ni jedna teška riječ. On nije uzvratio isto mjerom, iako je jako puno trpio, iako je jako puno patio, on te ljude koji su mu činili zlo nije proklinjao ni tih je odbacio, upravo suprotno, on je ocu za njih izrekao jednu predivnu molitvu. Rekao je ocu u tom trenutku, oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Danas, dvije tisuće godina poslije ovoga događaja, mi katolici upadamo u istu opasnost. Vrlo lako možemo misliti kako ja to nikada ne bi učinio gospodinu Isusu, kako ja nikada ne bi takvo nešto napravio. I opet iznova i ja i ti čujemo gospodinov glas, gospodinovu molitvu za nas, oče, oprosti im, jer ne znaju što čine. U ovom trenutku, koji je jako težak, Dodatno mi kršćani možemo činiti težinu ljudima koji su pogođeni ovom bolešću. U ovom trenutku svoju veliku kalvariju, muku, križni put prolaze ljudi koji su oboljeli od ovoga koronavirusa. Oni su u ovom trenutku izloženi dodatnim mukama. Već su fizički izolirani, ali su na jedan način i društveno izolirani i osim toga moraju trpjeti teške riječi u različite uvrede zatim ogovaranja klevete iznose se na njihov račun teške stvari neprovjerene neistinite informacije i to je nešto što je strašno teško što je težak križ koji podnose međutim upravo u ovim ljudima gospodin isus krist ponovno prolazi svoju agoniju, svoju muku. Upravo u ovim ljudima gospodin Isus pati. I upravo u ovim ljudima gospodin Isus ponovno moli za svoje mučitelje, za svoje progonitelje i kaže i nama, i meni i tebi, oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Da, ja u ovom trenutku mogu misliti preko medija, preko društvenog uvjerenja da znam najbolje o tim osobama, mogu iznositi tako teške riječi, a uopće ne vidjeti da su one tako teške. Mogu iznositi otrovne riječi, a uopće ne vidjeti njihov otrov. Da, ja to sve mogu. Ali što ako se stvari okrenu? Što ako oboli moj brat, moja sestra, moja majka, moja svekrva, muž, dijete? I kada drugi ljudi počnu izgovarati takve teške riječi koje sam i ja možda izgovarao, koje sam i ja možda izricao ili pisao svojim komentarima, što onda, što ako onda učim koliko su te riječi teške, koliko su te riječi zapravo vrlo, vrlo otrovne. Zato mi je sada tako važno čuti ovu riječ gospodina Uskriža. Oče, oprosti im, jer ne znaju što čine. Evo, draga braćo i sestre, u ovom trenutku mi nismo stvarno pozvani drugima presuđivati, osuđivati, izgovarati teške riječi, izgovarati čak i možda vlastito mišljenje u kojem smo uvjereni da je ova osoba učinila ovo ili ono pa se zarazila, to sve može ljudima koji pate jako, jako otežati. Zato prije svega mi smo pozvani pružiti podršku svojim oboljelim braći i sestrama, onima koji su oboljeli od ovoga koronavirusa. Mi smo pozvani pokazati da istinski smo uz njih, da mi za njih Boga molimo, da mislimo na njih, da su s njima, da ih nismo i da ih nećemo ostaviti same. Mi smo sada pozvani pokazati kršćansko lice milosrdnoga Isusa Krista. Mi smo sada pozvani biti poput Isusa koji ljude, koji su svi odbacivali, On odbacio nije. I sada u ovom trenutku pokažemo za to da istinski ove ljude koji trpe, koji prolaze svoju kalvariju, pokažemo da smo poput svetoga Ivana, apostola ili poput blažne djevice Marije, koji su bili zajedno s Isusom do njegove kalvarije, do njegove muke, smrti, ali i uskrsnuća, Pokažemo da smo poput njih, da trpimo zajedno s Kristom, da trpimo zajedno s Isusom koji trpi u ljudima koji su sada pogođeni ovom bolešću pokažemo da znamo pokazati svoje suosjećanje i blizinu molitvom, toplinom, riječju. Da u ovom trenutku možemo za ove ljude moliti Boga. I izrecimo svoju molitvu sada, gospodine Isuse Kriste, izli silu i snagu svoga blagoslova, milosrđa, na ljude koji su obolili od ovoga koronavirusa. Ti znaš i ti vidiš njihovu poteškoću vidiš mu, njihovu muku njihov križ i vidiš da pate i ti sam u njima patiš o, pokaži im gospodine sada koliko si im blizu koliko ih voliš pokaži im da ih ti nikada nisi odbacio da ih nećeš odbaciti nego da ih neizmjerno ljubiš evo izli sada na sve njih i na njihove obitelji silu snagu svog milosrđa, svoje ljubavi da iskuse da smo mi kršćani, njihova braća i sestre, da smo mi uz njih, da ih mi ljubimo, da molimo za njih. Evo gospodine, svojom snagom, svojim blagoslovom, pokaži da si blizu nama u ovom teškom trenutku, u ovom teškom vremenu. Neka na sve koji ovo slušaju izlije se sila i snaga Božijeg duha i Boži mir neka bude nad svima vama.